Vlada i premijer Plenković razmeću se mjerama pomoći građanima i gospodarstvu, unošenju s krizom, poskupljenjima, povećanjima plaća itd. Iako je hvale vrijedno nastojanje da se zaista građanima i poduzetnicima pomogne, mjere koje je vlada predstavila imaju karakter predizborne kampanje više nego zaista neke ciljane i jasne pomoći i stvaranja prosperiteta. No sve je to već poznato i znano i nisam vas zbog toga pozvao ovdje da vam se obratim. Jer ono što me zabrinjava jest da vlada sustavno ignorira jednu veliku skupinu naših građana koja treba pomoć. Naime, među stotinama tisuća naših sugrađana koji već žive na rubu siromaštva, posebno se ističe jedna skupina koja je sada već postala sustavno ignorirana. Radi se o 250.000 naših sugrađana čiji su računi blokirani, na koje nitko ne misli i koji su okrutno ostavljeni sami na milost i nemilost inflacije, poskupljenja, ekonomskog tsunamija kojem se ne nazire kraj. Zadnje 4 godine opetovano sam upozoravao na ovaj problem, slao otvorena pisma predsjedniku vlade, no sve to nije bilo dovoljno da se vlada pokrene. Ovo je, ako ću brojati, sigurno 11. 12. put da o ovome govorim u Saboru. Posebno brine činjenica da je broj građana čiji su računi u dugotrajnoj blokadi, dakle dulje od godinu dana, u stalnom porastu. Broj blokiranih potrošača u dugotrajnoj blokadi krajem 2020. je bio 160.000, krajem 2021. 175.000, a u 2022. preko 180.000. Dakle, u stalnom je porastu, dok je oko 75% od ukupnog broja blokiranih su oni u dugotrajnoj blokadi. Radi se o ljudima koji se iz raznih razloga neće biti u stanju brzo financijski konsolidirati. Preživjeti moraju od iznosa kojim se isplaćuje na zaštićeni račun. Međutim, mnogi blokirani i nemaju plaće, pa žive od primitaka koji su zaštićeni od ovrhe, poput doplatka za djecu, invalidnine i sl. Kada ovome dodamo i činjenicu da različite agencije otkupljuju dugovanja i nemoralnim, a rekao bih i rubno zakonitim radnjama, tjeraju ljude u dužničko ropstvo, situacija blokiranih još je gora. Već godinama pokušavam pomoći građanima koji nam se javljaju, građanima koji su postali žrtve modernog robovlasništva. Pričaju mi svoje tužne priče i ističu kako se nikako sami neće moći izvući iz dužničkog ropstva. Dakle, bez pomoći to ne mogu, a kako ih je u sve nedaće i dodatno pogodila inflacija. Plačući zaključuju da jedino što će svoje djeci ostaviti u nasljedstvo je dug. Nitko od tih ljudi ne bježi od svog duga, žele ga vratiti, ali sa ovakvim lihvarskim šmikanjem ga nikada neće uspjeti vratiti. U periodu galopirajuće inflacije, to je već izuzetno ugroženoj skupini građana, krpanje kraja s krajem ubrzano postaje gotovo nemoguća misija. Budući da je sada već više nego jasno kako vlada ne namjerava pomoći ovoj nemaloj skupini građana, mi socijaldemokrati ćemo u saborsku proceduru uputiti prijedlog izmjena zakona koji bi adresirali neke od problema s kojima se susreću. Prijedlozi promjene zakona će sadržavati 2 sljedeće mjere koje su ključne za olakšavanje položaja blokiranih. Prvo, povećati iznos plaće, odnosno mirovine, koji može biti zaštićen od ovrhe. Zašto je to bitno? Naravno zbog inflacije, ali naglašavam, može biti zaštićen da se onima koji su financijski likvidni omogući da ako žele izdvajaju više i brže izađu iz duga. Onima koji su financijski manje likvidni, dakle povećali bi zaštićeni iznos da mogu normalno živjeti vraćajući svoj dug. Drugo, ovo je možda i najvažnije, jest promijeniti redoslijed naplate duga. Prvo otplata glavnice, a onda kamata, a ne obrnuto kao što se u većini slučajeva događa, kako bi se izbjeglo dužničko ropstvo blokiranih. Jedna gospođa mi je na trgu ispričala svoju priču gdje ona može mjesečno izdvojiti nekih 50 eura za vraćanje duga, a kamata joj je 60 eura. Znači samo kamata. Sad vi računajte, ona se iz tog dužničkog ropstva izvući neće nikad. Imovinu je prodala, sve je dala pod dug, ali i dalje joj kamata zapravo jede sve ono što ona može vratiti. Skoro 250.000 naših sugrađana je u paklu dužničkog ropstva. Mi ih nećemo zaboraviti. Vlada, ako nema svoje, pa neka onda ukrade naše ideje. Kad se već na veliko krade u ovoj državi, ukrasti ideju za pomoć građanima je najmanje zlo. Mi socijaldemokrati ćemo glasno pozvati vladu, napravite nešto,
a ako nećete napraviti mi, napravit ćemo mi.